Rasprava je bila odlična, razlike među nama nisu tako velike da bi bile nepremostive i vjerujem da ću uspjeti u konačnom dokumentu imati amandmane koji će biti zajednički i da ćemo i zajednički glasati za izvještaj o Jadransko-Jonskoj strategiji Europske unije u 9. odnosno u 10. mjesecu na plenarnoj sjednici parlamenta. Ono što želim posebno istaknuti je da je to praktički ključni dokument koji može pomoći razvoju svih država na Zapadnom Balkanu, svih država na Jadranskom i Jonskom moru i vjerujem da ćemo to i iskoristiti. Sad će biti i na vladama tih zemalja, ali i na gospodarstvenicima, na nevladinim udrugama, na civilnom sektoru, dakle na neki način šansa da iskoristi ono što smo u Europskom parlamentu odlučili i predložili da budu strategija razvoja svih tih zemalja. Nedostatak kapaciteta ljudskih, administracija, loša povezanost, tako da zapravo to nas najviše koči, pogotovo na otocima i u priobalju gdje je Hrvatska dosta izolirana, a zamislite one države koje nisu članice Europske unije, kako je njima. Održivi turizam, dakle, on se treba bazirati naravno na bogatstvu nacionalnih parkova i parkova prirode koje imamo i također promovirati održivi transport, ali i lokalno proizvedenu hranu. I to je zapravo garancija uspjeha Hrvatske. Treba biti tu opet na ovakvi razini da stvorimo nekakvu zajedničku strategiju. Ja mislim da to prvo što jest na razini plina, ovi LNG-e koji ne treba više nego jedan jaki u kom bi se mogli dogovoriti zajedno, šta ja znam, Severna Italija, Slovenija, Hrvatska, i da uradimo ovakve stvari, da pridobimo ovo financiranje i tako da se počinje misliti regionalno.